vrlo ružnu situaciju, žao nam je što ne možemo reagirati, odnosno nemamo prilike govoriti da bi spriječili ovo što se dogodilo, ali svakako moramo prvo izraziti sućut obiteljima, poginulim, zaželiti ozdravljenje ljudima koji su stradali u ovoj teškoj željezničkoj nesreći. Dali smo već određene izjave, no međutim sad zove se najviše konferenciju radi toga jer se dosta izjava pojavljuje u medijima, što od strane državnih tajnika, što i ljudi iz Agencije za sigurnost prometa, koje baš nisu i ne prikazuju stvarno stanje onome što je u hrvatskim željeznicama, pogotovo kad se govori o infrastrukturi. Sve nam je kolega Dalibor Petrović, dopredsjednik sindikata, i Tomislav Klarić, dopredsjednik sindikata, tajnik. Dalibor si je dao truda i dali smo se svi zajedno truda da prikažemo da biste vi mogli shvatiti što se je dogodilo na toj truzi kad se govori o upravljanju režimom, kojim se režimom upravljalo u određenom trenutku između kolodvora Okučani i Novska. I ono što moramo reći je mislimo da je i to dovelo do zablude strojovođu i da je pored toga što ima i dijela njegove krivice, znači ne želimo nikoga abolirati, ne želimo utjecati na rad povjerenstva za istragu nesreće, ali mislim da će biti puno jasnije kad to Dalibor prezentira, Dalibor je zvoli da ne dugo vrijeme. Upravlja prometom i s prometom ureda svaki mjesec. Da smo to napravili kako u cijeloj Europi, danas bi imali čovjeka koji upravlja na relaciji Zagreb Slavonski Brod i on vidi sve što se događa. No međutim, kod nas je neki drugih razloga, broj zaposlenih i tako da, godinama se ulaže, a u stvari samo ono što nije dobro napravljeno nakon svega nije regulirani problem. I to nemamo vremena čekati 10 godina. To na način kako je opremljena željeznica sa optičkim talovima, sa svim, sa ovom modernizacijom, vjerujemo da se može vrlo brzo napraviti, ne čekati još 10 godina, 10 prometnih nesreća. Drugo, i što kolege imaju, snimljeno, kod nas, kad ide vlak privatnog prijevoza, ima prednost ispred putničkog. Čak nam se događa da nam vlakovi stoje putnički i čekaju da nam teretni vlak prođe. Prometnici, ako nešto nije bilo u redu sa vlakom, što tvrdi strojevođa i što je dao kolega Balaš izjavu, onda bi vidjeli da on ima duža vozna vremena nego što je inače, kasnio bi već na ovim prostornim signalima, odnosno kasnio bi od kolodvora Tovarnika gdje je pokrenio. On je u Tovarniku stajao 4 sata. Kolega to neće reći, ali gledajte. Radi se o strojovođi koji je 2009. godine dobio otkaz zbog krađe nafte. Sud ga je vratio privremenom mjerom sukladno našim zakonima. Uprava, tadašnji direktor, mu nije ga htio vratiti u sustav jer smo aktivirali cijelu istragu putem privatnih detektiva gdje se sve vidi na kamerama i njega se vidi da ide s kanistrima. I sud ga vrati nazad, 11 godina kasnije pravomoćno izgubio je sud u raznom sporu. Pitanje je, zašto je on baš zaustavio vlak u blizini svoje kuće? Zašto ljudi izjavljuju da su tamo iz vlaka izašli tog teretnog 40-50 prognanika, izbjeglica i naravno dalje, migranata? Glupi. I tu treba, barem u tom slučaju, u tom trenutku, usmjeriti istragu da se vidi zbog čega se to dogodilo. Mi, ja osobno sumnjam, da nije problem bio u vlaku.